Najviše glasova birača na prijevremenim izborima za gradsko vijeće Vukovara osvojila je koalicija HDZ, HSPAS, HSS, HČSP, DC, BUZ, dok će se u drugom krugu izbora za gradonačelnika sukobiti HDZ-ov kandidat Ivan Penava i dosadašnji vukovarski gradonačelnik Željko Sabo, koji je na izbor izašao kao nezavisni kandidat. Koalicijska lista HDZ, HSPAS, HSS, HČSP, DC i BUZ, nositelja liste Ivana Penave, osvojila je 44,61%, odnosno 10 mandata u Gradskom vijeću Vukovara. Koalicijska lista SDP, HNS-a i Stranke umirovljenika, nositelja Gorana Bošnjaka, je osvojila 3080 glasova, odnosno 5 mandata, a koalicijska lista SDSS, SNS i NSS, nositelja Vojislava Stanimirovića, je osvojila 2793 glasa, odnosno 5 mandata, a po prvi put u Gradsko vijeće ušla i koalicija stranaka okupljenih oko HDSSB-a, nositeljice liste Slavice Jeliniš, koja je osvojila 735 glasova, odnosno jedan mandat. Zlatko Maksimović nepravomoćno je osuđen na 9 mjeseci zatvora, odnosno 3 godine uvjetne kazne. Njegova supruga Ana Maksimović zbog pomaganja u protuzakonitom posredovanju na 6 mjeseci zatvora, odnosno 2 godine uvjetne kazne. Sud je u slučaju Zlatka Maksimovića presudio da je kriv jer je počinio kazneno djelo protuzakonitog posredovanja. U obrazloženju presude rečeno je kako Maksimović, dok je bio predsjednik Skupštine Osječko-baranjske županije i kao član HDSSB-a, iskorištavanjem društvenog položaja i utjecaja posredovao u traženju zaposlenja tetki svoje supruge Danijeli Tes, zašto je za uzvrat zatražio i dobio, rečeno je, 4000 eura. Danijela Tes kasnije je zaposlena na određeno vrijeme u regionalnoj veletržnici kao blagajnik fakturist na preporuku župana Vladimira Šišljagića. Na samom izricanju presude bračni par Maksimović nije se pojavio. Tom je prigodom uz kaznu sudac rekao da su dužni vratiti i uzetih 4000 eura te platiti i troškove suda. Sudac je Maksimovićima izrekao i prijekor suda jer organizirano društvo ne može tolerirati takvo ponašanje. Predstavnik USKOK-a rekao je da su zadovoljni s osuđujućim dijelom presude, a odvjetnik Maksimovića najavio je žalbu na presudu. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost osigurao je 50 milijuna kuna za zbrinjavanje otpada u Županjskoj Posavini, a na tom se području očekuje zbrinjavanje čak 100.000 kubičnih metara različitog otpada. Dnevno je u funkciji 100 kamiona koji sada zbrinjavaju uglavnom glomazni otpad i odvoze ga na 4 privremena deponija kako bi se mogle očistiti i dezinficirati kuće i pripremiti ih za obnovu i povratak izbjeglih građana. Vukovarsko-srijemski županijski stožer za zaštitu i spašavanje danas je preuzeo ulogu glavnog stožera jer je rasformiran državni stožer za zaštitu i spašavanje u Županji. Na sastanku stožera doznalo se kako pojedinci neozbiljno shvaćaju posao u javnim radovima, pa je njih 130 koji su potpisali ugovor o obavljanju javnih radova u općini Drenovcima do sada odbilo raditi ili su na bolovanju. Nakon što su prije 2 mjeseca HUP i Ekonomski fakultet potpisali sporazum o znanstvenoj i stručnoj suradnji, sada su definirani prvi koraci kroz raspisivanje natječaja za izbor studenata završnih godina diplomskog studija za obavljanje stručne prakse tijekom ljetnog semestra 2014. u tvrtkama članicama Hrvatske udruge poslodavaca i to na području 5 županija regije. Odabrano je 54 studenta u 16 tvrtke, a na ovaj način konačno će se povezati znanstveni i realni sektor kako se na fakultetima ne bi proizvodio kadar koji je na tržištu rada nekonkurentan i nepotreban. Plan je, pokaže li se ljetna stručna praksa kao dobra ideja, cijelu priču proširiti i na studente ostalih godina. U organizaciji gimnastičkog društva Osijek Žito i ovo ljeto održat će se ljetni sportski kamp za djecu predškolske i mlađoškolske dobi do 10 godina, kroz koji će se mališani upoznati s bazičnim sportovima, gimnastikom i plivanjem, te kako kvalitetno provesti slobodno vrijeme uz aktivnosti sportskog i kreativnog karaktera. Aktivnosti kampa bit će ponovno organizirane u 2 dijela, prije podnevni na bazenima Copacabane, te poslije podnevni u gimnastičkoj dvorani Sokolski dom uz poznate osječke gimnastičare. Zainteresirana djeca kamp mogu polaziti u 3 termina, od 23. do 27. lipnja, od 30. lipnja do 4. srpnja ili od 7. srpnja do 11. srpnja. Svaki dan po završetku gimnastičkog treninga polaznici kampa sudjelovat će u nizu kreativnih radionica i predavanja. Više proljetno nego ljetno vrijeme nastavit će se i sutra. U unutrašnjosti umjereno do pretežno oblačno, povremena kiša moguće je uglavnom u Slavoniji te Dalmaciji gdje se očekuju pljuskovi s grmljevinom. Vjetar na kopnu većinom slab sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura od 10 do 15, na Jadranu nešto viša, a najviša dnevna između 19 i 24 stupnja Celzijeva, u Gorju nešto niža.